Nakon Bajakova, ministar unutarnjih poslova Damir Božinović u posjeti graničnom prijelazu Stara Gradiška, gdje je održao kratki sastanak sa službenicima Policijske uprave Brodsko-posavske, a na kojem se razgovaralo o zaštiti i sigurnosti državne granice. Tijekom kratkog posjeta ministra Božinovića dočekale su veće gužve i upravo se osvrnuo na taj problem protočnosti koji smatra uzrokuje granični prijelaz Bosne i Hercegovine. Naravno, ovo je tako doba godine kad su gužve neizbježne, a kad pitate kako bi se moglo ubrzati, to bi sigurno bilo moguće kad bi protočnost s druge strane granice bila na razini onog kapaciteta kojeg imaju hrvatski granični prijelazi. Hrvatska ima i više nego duplo traka i angažiranih ljudi, ističe Božinović. Vidite da je tu zapravo međugranični prostor ispunjen autima, pogotovo u smjeru Bosne i Hercegovine, što znači da mi ovdje koliko god radili ne možemo sami osigurati da ti ljudi ulaze onom brzinom u Bosnu i Hercegovinu kao što je brzina njihovog izlaska iz Republike Hrvatske. Inače, ovo je jedan od najfrekventnijih graničnih prijelaza i samo ove godine zabilježeno je više od 2,5 milijuna putnika. Što je veliki broj. Ove godine, kao što je poznato, uvodimo i u funkciji sustavna kontrola s obzirom na izmijenjenu šengensku uredbu o prelasku granice, što znači da se nedržavljani Europske unije moraju sustavno kontrolirati, odnosno provući ih sve kroz šengenski informacijski sustav. Mislim da je policija odradila jedan vrlo kvalitetan posao. Što dovoljno govore i zapaženi rezultati kad je zapljena droge u pitanju. I na graničnim prijelazima i u dubini teritorija na tiskovnim konferencijama ste dobili konkretne podatke koje su to bile količine. Dakle, policija radi konstantno, kontinuirano na policijskim poslovima i na usavršavanju metoda otkrivanja i pronalaska i zapljene tih droga. Tijekom obilaska ministar unutarnjih poslova dao je punu podršku svim policijskim službenicima koji svakodnevno štite i kontroliraju državnu granicu.